Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, pravašice i pravaš. Evo, da vas izvijestim da sam dobio od općinskog državnog odvjetništva u Rijeci dopis od 27.12.2021. godine. Rješenje da se moja kaznena prijava protiv Nemanje Cvijanovića, koji je postavio petokraku zvijezdu na neboderu u Rijeci, i Vojka Obersnela, bivšeg gradonačelnika grada Rijeke, odbacuje. Znači, ja sam podnio kaznenu prijavu na temeljem poticanja na nasilje i mržnju, stavka 1.4 Zakona o kaznenom postupku, znači je odbačena. Evo, potpisala je zamjenica općinske državne odvjetnice Sanja Šimac. Znači, ovdje imamo obrazloženje, rješenje i zašto se je odbilo na jednoj stranici, drugoj stranici, znači 3 stranice, 4, na 5 stranica je Županijsko državno odvjetništvo Rijeci je dostavilo, znači općinskom državnom odvjetništvu u Rijeci, da sam 29. listopada 2020. podnio kaznenu prijavu. Znači, članak 325 stavka 1 kaznenog zakona. Znači, u kaznenoj prijavi mojoj se navodu da su osumnjičenici u cilju širenja rasne i verske nacionalističke mržnje, u cilju omalovažavanja Republike Hrvatske i Domovinskog rata, na vrh nebodera postavili crvenu petokraku zvijezdu, simbol totalitarnog komunističkog sistema. I da sam istaknuo kako je Europski parlament usvojio 19. rujna 2019. godine rezoluciju Važnost europskog sjećanja na budućnost Europe, kojim je osudio i izjednačio nacističke i komunističke zločine kao zločine svih ostalih režima. Znači, ja sam prijavio kao dragovoljac Domovinskog rata da postavljanje crvene petokrake zvijezde me je uznemirilo, te da postavljanje zvijezde u Rijeci nije umjetnost, nego provokacija s ciljem uznemiravanja Hrvatica i Hrvata. Sada oni obrazlažu da to nije kazneno djelo, članak 325, analizom, ispitivanjem. Također kažu da nije sporno da Nemanja Cvijanović u sklopu umjetničke, znači, postavljanje zločinačke petokrke zvijezde je za općinsko državno odvjetništvo u Rijeci umjetnost, a Nemanja Cvijanović je umjetnik. Znači, to je umjetnost. Ako vi postavite petokrku zvijezdu na trg Bana Jelačića, to je umjetnost za državno odvjetništvo Republike Hrvatske, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati. Evo, ja se križam. Koliko je taj režim pod petokrakom zvijezdom ubio Hrvata i Hrvatica? Ne samo u Hrvatskoj, nego po cijelom svijetu.
milijune. Tito je među 10 zločinaca u cijelom svijetu proglašen. A oni kažu da je Petrarka zvijezda umjetnost. I kažu da je to sloboda izražavanja, kako ono shvaća i primjenjuje Europski sud za ljudska prava u Strasburu. Znači, državno odvjetništvo kaže da je to sloboda izražavanja. Znači, ja ću sutra otići u Rijeku, postavit ću veliko U i sliku Ante Pavelića i reći ću da je to umjetnost, da sam ja umjetnik. Ma istih trenutka bi bio uhićen i od to državno odvjetništvo bi protiv mene pokrenulo postupak za 325 članak zakona Republike Hrvatske. Znači, kad je petokraka zvijezda u pitanju, onda je umjetnost, a kad je slovo U, kad je Ante Pavelić, kad je Zadol spremni, onda je to totalitarni režim. Onda se to treba suditi. Dvostruka, ne ista pravila. I sada... Sada kažu, znači, da je prednost slobode izražavanja mišljenja o pravilu se daje kad je reč o pitanju koji ulazi u sferu političke ili javne rasprave, pa se mogu držati prinosom rasprave u općem interesu. Znači, petokraka zvijezda je za državno, općinsko državno, opći interes. Po pitanju simbola crvene zvijezde petokrake, ista je sastavni dio usvojenog europskog povijesnog značenja, bez obzira na njene zlouporabe od komunističkog režima i JNA tijekom Domovinskog rata. Znači, ovo ću vam sada ponovno pročitati. Po pitanju simbola crvene zvijezde petokrake, isti je sastavni dio usvojenog europskog povijesnog značenja, bez obzira na njezine zlouporabe u komunističkih režima i JNA tijekom Domovinskog rata. Od kad je to usvojeno europsko povijesno značenje petokraka zvijezda, totalitarizam, komunizam, bolševizam, zločini nad čovečanstvom? Bez suda i presuda. Zato imamo jazovke, Bleiburge, križne puteve, tisuće jama po Sloveniji, zato imamo Maceljsku šumu, zato imamo na Sljemenu grobnice. Da, to je nasljeđe, znači, povijesno značenje za općinsko državno odvjetništvo u Rijeci. Kažu da je ta zvijezda još uvijek simbolizira i međunarodni radnički pokret u borbi za pravednije društvo. Evo, ja se ponovno moram križati. Kao i pojedine zakonite političke stranke, aktivne u različitim državama članicama Europske unije. To isto nije istina. S obzirom na više značenje ovog simbola, potrebno je promatrati svrhu njihovog isticanja u konkretnom slučaju. Obzirom na isticanje spornog simbola, ne smije biti u suprotnosti sa odredbom članka 39 Ustava Republike Hrvatske, koja zabranjuje svako pozivanje na poticanje na rat ili uporabu nasilja, na nacionalno, rasno ili vjersko mržnju ili bilo koji oblik nesnošnje. Pa upravo to potiče na uporabu nasilja, ubijanja. To je provodio komunistički pokret sa petokrakom zvijezdom na čelu.
I tako kažu da je javno isticanje crvene petokrake zvijezde na vrhu riječkog nebodera skulptura umjetnika Nemanje Cvijanovića. I da je na sjećanje na partizane u Drugom svjetskom ratu u Rijeci. Što se tiče Vojka Obersnela, utvrđeno je za općinsko državno odvjetništvo da je imenovani osumnjičenik nije ni na koji način sudjelovao u postavljanju instalacije, budući da isto odabrao tadašnji ravnatelj Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci, Slaven Tolj. I da nije sudjelovao ni u procesu odlučivanja u okviru programa. A ko je postavio za ravnatelja Muzeja u Rijeci Slavena Tolja upravo Obersnel? On je bio vlast grada Rijeke. I Obersnel snosi odgovornost za tu petokraku zvijezdu, ali općinsko državno odvjetništvo ga brani. I također da nije Vojko Obersnel sudjelovao u ovome činu. Slijedom naprijed navedeno kazneno prijavo je valja odbaciti primjenom odredbe članka 206 stavka 1 točka 4 Zakona o kaznenom postupku i odlučiti kao u izreci ovog rješenja. Zamjenica općinske državne odvjetnice Sanja Šimac. Sanja Šimac, zamjenica općinske državne odvjetnice, vjerovatno misli da još živi Jugoslavija i da misli da još su komunisti na vlasti i misli da još živi Josip Broz Tito. I ne bi oni mogli biti državni odvjetnici da nisu prošli njihove škole komunističke i njihove provjere. I zato se tako piše. Znači, totalitarni režim je umjetnost. Komunizam je umjetnost. Zločini su umjetnost. Kršenja ljudskih prava Hrvaticama i Hrvatima u Hrvatskoj je umjetnost. Ubijanje pod petokrakom zvijezdom u Vukovaru na Ovčari je umjetnost u Domovinskom ratu. Ubijanje u Škabrnji je umjetnost za općinsko državno odvjetništvo. Ubijanje od Dubrovnika do Osijeka, Zadra, Slavonskog Broda je umjetnost. Sve što je komunizam je umjetnost. Al kada ste pripadnik HOS-a, kada ste branili Hrvatsku pod pozdravom za dom spremni, za Bog i Hrvati, onda to nije umjetnost. Kada su naši djedovi u povijesti branili Hrvatsku, onda to nije umjetnost. Ante Pavelić nije umjetnost, ali Josip Broz Tito je umjetnost. Demokracija nije umjetnost, nego totalitarni režim je umjetnost za općinsko državno odvjetništvo. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ovoga je dosta da komunisti vladaju Hrvatskom. Njihova djeca, njihovi unuci
U svim porama su se uhljebili u hrvatskom društvu. Od policije, državnog odvjetništva, sudstva, politike, gospodarstva. Svigdje su i gaze naše dostojanstvo. Gaze sve one koje vole svoju domovinu. Ma idite iz Hrvatske ako ne volite Hrvatsku. Ako patite za Jugoslavijom, ako patite za Titom, ako patite za tim totalitarnim sistemom. Ma idite u Sjevernu Koreju, idite u Srbiju. Evo, blizu vam je Srbija. Ali dosta je ovakvog sranja. Ovo je sranje. Ovo je sramota za hrvatsku državu. A mene budete progonili zato što govorim istinu u Srbu. Zato što su četnici klali hrvatski narod. Djecu su klali. Mene budete zbog toga progonili. I to je umjetnost za vas. Da. Zato ste tražili 2 godine u Gospiću na općinskom sudu da udovoljite željama Milorada Pupovca. Ma sramite se, komunistički gadovi, bolševiki. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dajte se osvijestite. Ne idite na izbore. Ne idite na izbore. Zato su oni na vlasti. Zato dajete svoje povjerenje takvima. Zato što ne idete na izbore. Idete na izbore. Glasate za HDZ. Glasate za SDSS Milorada Pupovca, Vojislava Stanimirovića. Glasate za SDP također. Ili MOST. Te priretke SDP-a i HDZ-a. Vašim mozgom upravljaju mediji koji su u njihovim rukama, u srpskim i bolševičkim komunističkim. I vi što vidite na televiziji mislite da je to tako. Mislite da je to istina. Ako oni kažu da morate glasati za njih, vi glasate za njih. Pa da imate svoj mozak da razmišljate svojom glavom. Hrvatski narode, hrvatski narode, Hrvatska nije slobodno, slobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Dosta je toga. Bok i Hrvati za dost spremni.